politika Andreja Plenkovića, upravo ono što se danas ovdje dogodilo. Problem ne može biti veći, vidi se da opozicija reagira, a on se pravi da se ništa ne događa. On se pravi gluh na probleme hrvatskih građana i tako se danas pravio da ništa ne čuje u Hrvatskom saboru. Što radi potpredsjednik Sabora? Umjesto da sredi situaciju i da smiri situaciju i poslovnički privede sjednicu kraju, on se pravi da se u Hrvatskom saboru ništa ne događa. Što radi klub HDZ-a? Klub koji nije čuo niti riječi izlaganja premijera Plenkovića mu glasno plješće na kraju. To su oni koji plješću prije nego što je vic uopće izrečen. Iako nam ove metode nisu drage, dobro je da se ovo danas dogodilo, jer je na vidjelo izašlo kakav je doista Andrej Plenković. Pa svatko normalan bi u toj situaciji stao. I on je mogao reći, potpredsjedniče Sabora, pa dozvolite opozicijskom zastupniku da ima svoju stanku. Hajmo svi pričekati što se događa da se situacija smiri. Ali ne, on je odlučio ignorirati problem, ignorirati naša upozorenja i išao je do kraja kao da se ništa ne događa. Osoba koja je to u stanju, njoj ne treba pljeskati, nje se treba bojati. Još jučer smo govorili mi iz Mosta da ćemo vratiti Hrvatsku, ali nakon ovoga danas, ovoga što je točka preokreta, mi ovdje smireno i sigurno kažemo da vraćamo Hrvatsku. Može jedno pitanje, kaže gospođa Benčić da očekuje da vladajući na odboru za Ustav neće nužno sankcionirati recimo gospodina Reinera, iako se na snimci jasno vidi da je gospodin Pavliček digao ruku prije nego što je Reiner uopće progovorio. Mislite li da je to moguće? Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav prije nekoliko mjeseci je zaključio da svaki zastupnik ne smije predložiti izmjene Poslovnika i tu je odluku srušio Ustavni sud. Dakle, ponovo na pitanje opozicijskih zastupnika, nisu sukladno Poslovniku i Ustavu Republike Hrvatske zaštitili opozicijske zastupnike, nego su zaštitili vladajuću većinu. To je nažalost postala dokazana standardna praksa i naravno da postoji opravdano očekivanje da će se to dogoditi i s ovim zahtjevom. No ponovit ću, ono što je ključno je da su danas svi građani Republike Hrvatske vidjeli da imaju premijera koji se ne želi suočiti s problemom, koji ne želi riješiti situaciju, nego se pravi da se ništa ne događa. A takvoj osobi ne treba pljeskati, nego je se treba bojati. Hoćete li vi sad uopće iznositi stavove klubova zastupnika s obzirom da ovo jeste čuli? Hoćemo, iznosit ćemo stavove kluba zastupnika, ali možete prije svega pitati klub HDZ-a čemu je pljeskao s obzirom da ni riječi izlaganja svoga velikoga vođe nisu čuli. Mi ćemo iznositi naše viđenje stanja nacije i sumirat ćemo sve ono što je ova vlast učinila u proteklo vrijeme. Na kraju se može samo reći da je ovo sigurno bio najbolji govor Andreja Plenkovića do sad, samo šteta što je i posljednji.